Ja bih posegnuo za mene uvijek dragim i aktualnim Dietrichom Bonhoefferom. On je isti problem osjetio u svojoj vlastitoj crkvi. Dakle, to je jedna vrsta robovanja načelnosti i frazeologiji. Dakle, imamo s jedne strane načelne proglase, ali nijedna crkva, ni na lokalnoj, ni na općoj razini, nije imala hrabrosti za sasvim konkretne zapovijedi. A Biblija je konkretna. Naš Bog se utjelovljuje, kršćanski. On je konkretan do krvi i mesa. Dakle, volio bi da istraživanja pokažu da je bilo iznimki, ali mi nismo imali dovoljno hrabri zapovijedi od strane crkava. Vi kao vjernici ne smijete napasti susjedno selo. Vi kao vjernici ne smijete rasturat, krasti, prodavat imovinu tih i tih ljudi u toj i toj ulici, u vašem sokaku. Vi ako ste vjernici ne smijete šutjeti dok vam odvode komšije. Dakle, mi nismo imali hrabrosti i strasti za te konkretne zapovijedi. A onda smo to očito nesvjesno kompenzirali tom načelnošću i frazeologijom. A pod njenim skutama nestajale su naše komšije. Pod skutima te frazeologije u svakom mjestu imali smo logore, koji su često bili logori smrti. I sad zamislite tog paradoksa. U gotovo svakom mjestu imamo logore smrti i bogoslužja, koja ništa ne remeti. I svaki župnik, svaki imam, svaki vjernik je znao za to. I ostajalo je tako. Nijedno bogoslužje nije iz protesta prekinuto. Vojnicima nije uskraćivana pričest. Dakle, živjeli smo svi tu šizofreniju. Još uvijek živimo.